Gospodine Vlaoviću, kako vi u HSS-u gledate na probleme seljaka, Hrvatska seljačka stranka? Pa prije svega pozdrav svim gledateljicama i gledateljima, pozdrav svim poljoprivrednim proizvođačima. Hvala vam na pozivu da evo i Hrvatska seljačka stranka i ja sudjelujemo u ovoj emisiji i ne treba bježati od odgovornosti. Problemi u poljoprivredi su krenuli odmah nakon Domovinskog rata jer se napustio jedan koncept organizirane poljoprivredne proizvodnje kroz agrokombinate i pikove, gdje ste ipak imali organiziranu proizvodnju, struku, suradnju sa znanstvenim institucijama. Išli smo na privatizaciju po modelu, zna se kako je završila privatizacija većih broja tih poljoprivrednih industrijskih kombinata i jednostavno su poljoprivredni proizvođači, taj mali usitnjeni korpus, ostao sam na tržištu. Pokušalo se niz godina raditi različite promjene kroz operativne programe, dići tu proizvodnju i operativni program za svinjogojstvo, za govedarstvo, za peradarstvo. Nažalost, ljudi su ušli u kredite, država, državne institucije, tijela od HBOR-a, savjetodavne službe, svi su sudjelovali u tom procesu, na kraju su proizvođači ostali sami i rezultat toga je da danas imate među ovih 300.000 blokiranih u Hrvatskoj oko 50.000 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva. Imate situaciju da je više od 20.000 manje upisanih upisnik, nekad je bilo 185.000 OPG-ova, ministar rekao sad je oko 165.000, imate pad proizvodnje u mljekarstvu, u govedarstvu, u povrtlarstvu, a da ne govorimo što se napravilo sa proizvođačima voćnih rakija, znamo da smo sufinancirali podizanje novih višegodišnjih nasada i jednostavno su administrativnim mjerama ljudi natjerani da sada krče. I naravno da to nije dobar put. Pozdravljam ovu inicijativu jer ministar kao da je prepisao program Hrvatske seljačke stranke, jer i mi smo govorili o tome da se mora definirati obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo. Drago mi da će taj zakon doći u proceduru. Zakon o poljoprivrednom zemljištu, vratiti odlučivanje na općine i gradove, jer najbolje jedinice lokalne samouprave, općinski vijećnici znaju tko se bavi poljoprivredom, tko je ozbiljan proizvođač i tko može dobiti zemlju u njihovom selu. Također, naravno da je veliki problem tržište poljoprivrednih proizvoda, mi ga u Hrvatskoj nemamo. Dozvolili smo da trgovački lanci uđu kako su htjeli u Hrvatsku, na policama su uglavnom uvozni proizvodi, to i sam ministar utvrdio obilaskom trgovačkih lanaca i obećao je da će na policama biti hrvatski proizvodi. E to očekujemo i kroz zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi da se regulira nelojalna konkurencija i očekujemo da se drugim potporama kroz mjere ruralnog razvoja, kroz privlačenje EU novca i kroz bolju organizaciju samih poljoprivrednih proizvođača digne ta proizvodnja. Naravno da kad se krene cijeniti rad tog čovjeka koji je svaki dan od 5 ujutro u čizmama sa vilama u svojoj staji, onda ćemo cijeniti hrvatski poljoprivredni proizvod i pozvati, kao što uvijek pozivam, kupujemo naše domaće obiteljske proizvode, poljoprivredne proizvode, onda znamo da jedemo sigurno, na taj način štitimo i potrošača, ali dajemo šansu tim proizvođačima da prežive.